Zahvaljen Isus i Marija. Čast mi je i ponos biti ovdje danas sa vama. Hvala na pozivu da budem jedan od vas, da se pridružim ovome festivalu Mladi Fest, i hvala svima vama koji ste došli da svjedočite svoju vjeru, da pokažete da vjerujete i da se ne bojite to istaknuti. Ja pred sobom vidim jednu prelijepu sliku, mnoštvo mladih ljudi koji su došli ovdje u Međugorje, došli svjedočiti, došli se zahvaliti kao i ja za sav blagoslov koji smo dobili Majci Božjoj, dragom Bogu Isusu. Ja sam puno puta rekao bez srama, bez bojazni, da sam vjernik, da sam katolik i da sve što sam napravio u svom životu zahvaljujem, dugujem dragom Bogu i svoje obitelji. Dragi Bog je uvijek uz nas i zato se ne bojte svjedočiti vjeru, vjerovati. On je tu i kad god u životu nastupe teški trenuci, kad dođete pred jednu prepreku, pred zid, da ne ide dalje, dragi Bog je tu, on nas neće nikad ostaviti, a mi moramo vjerovati. Ja sam rođen u Livnu, malom mjestu, selo Brina, i moji prvi susjedi su fratri, svećenici, crkva Gorica, i moje cijelo djetinjstvo je vezano u crkvu, i moji roditelji, osobito moja pokojna mama, me učila, govorila mi i davala mi vjeru. I sve sam ja to od svoje kuće ponio u svijet sa 16 godina, kad sam krenuo za svojim ambicijama, za svojim ciljevima od kuće da nešto u životu napravim. I imao sam dvije stvari u glavi. Jedna je bila da ne osramotim svoje roditelje, da ih ne iznevjerim nekim svojim postupcima, a druga stvar je bila da se ne vratim svojoj kući kao gubitnik, nego kao pobjednik. I to sam napravio 2018. godine, kad se vratio u Livno. Kao vice prvak svijeta, gdje je bilo oko 60.000 ljudi na tom dočeku, i to je bio moj uspjeh. Ali iz ove perspektive sve je to lijepo, sve je to sjajno, ali moj put je bio težak, mukotrpan, zahtjevan, pun izazova, pun iskušenja, i hvala dragom Bogu, uspio sam se zajedno sa svojom obitelji tome svemu othrvati i postići nešto u životu. Iskreno nisam očekivao da ću napraviti ovako sjajne stvari, ovako velike rezultate, ovako velike uspjehe, ali dragi Bog je tako to htio, i on me je stavio na pravo mjesto u pravo vrijeme i dao mi šansu da se ostvarim u životu, dao mi šansu da napravim taj uspjeh. I zato moja poruka svima vama, pogotovo mladim ljudima, nikad nemojte odustati,
Svaka prepreka se da riješiti. Morate vjerovati. Morate imati svoju ambiciju, svoj cilj u životu, što želite i za tome i tome težiti. Molim vas, ne odustajte, uvijek postoji nada, uvijek postoji nešto što će vas potaknuti na nešto bolje. Dragi Bog je uz nas, a postoje i on netko ko želi da mi ne uspijemo, da odustanemo, ali mi nikad odustiti nećemo, borit ćemo se i ostvarit ćemo svoje ciljeve. I zato sam ja zahvalan dragom Bogu, jer me je sačuvao u svim tim iskušenjima, kad je bilo teško, dao mi je snagu da izađem iz tog teškog trenutka. Moja obitelj je puno pomogla meni u mom životu, moji roditelji, moja supruga, moja djeca. Bilo je trenutaka kad čovjek zaluta, kad ode u krivom smjeru, ali bitno je da se vratite na pravi put, da one greške koje činite ne činite više i da na svojim greškama se nešto naučite. Moji roditelji, osobito moja pokojna majka, me je učila vjeri, učila me životu i sve ono što sam ja ponio u svijet, ponio sam od svoje rodne kuće, od svoje obitelji. I nažalost, proteklu godinu dana ja sam ostao bez i oca i majke. Oni su doživjeli duboku starost. Hvala dragom Bogu da su doživjeli i sve moje uspjehe, da su bili svjedoci toga. Ali uvijek je rano kad vas roditelj napusti. I ja sam otišao od kuće sa 16 godina za nekom svojom egzistencijom. I onda je tada meni bilo dovoljno da samo nazovem i da pitam kako ste, i ja sam mislio da je to dovoljno. Tek zadnjih 5-6 godina kad se vratio u Hrvatsku sam shvatio da moram više pažnje pokloniti i obitelji i svojim roditeljima, jer oni su nam dali život, oni su nam dali budućnost. Oni su nam dali sve što imamo, a mi mladi kakvi jesmo bili i kakvi jeste vi mladi ljudi, idemo za nekim našim ambicijama, za nekim našim ciljevima i zaboravimo na roditelje. Mislimo da je dovoljno samo zvon telefonom i pitati kako si. I sad još jedna moja poruka vam mladim ljudima, nikad nemojte zaboraviti svoje roditelje, uvijek treba naći vremena za njih, oni su najpreći, najvažniji, jednog dana kad odu, bit će vam žao. Zato vas molim, mladi ljudi, iz moga iskustva, ne zaboravite svoje roditelje, ne zaboravite njih koji su vam dali sve u životu. I zato kažem i ponavljam, sve ono što sam napravio u životu, hvala dragom Bogu, hvala mojoj obitelji, mojoj supruzi, mojoj djeci, jer kad dođu teški trenuci, oni su uz vas, oni vas nikad neće ostaviti. Ja živim najljepše trenutke svoje sportske karijere zadnjih 5 godina, uživam. I evo sad bih želio iskoristiti prigodu i zahvaliti se svima vama iz Bosne i Hercegovine, svima vama iz Hrvatske, svima vama iz svih drugih dijelova svijeta, Europe, na ljubavi, na emocijama i na podršci koju dajete Hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, koju uživate u njenim uspjesima. Vi ste jedna velika naša snaga, jedna velika naša podrška, jedna velika inspiracija i mi kad vidimo vas, vaše emocije, to nam daje još veću snagu, još veću energiju da se borimo, da damo sve od sebe,
za našu Hrvatsku, za naš hrvatski narod. Hvala vam na tome. Izbornik je rekao da je odrastao uz Franjevce, pa zato ovdje nije neki novinar, nego blagi Franjevac. Pa ćemo s izbornikom proći malo kroz njegov život s posebnim naglaskom o njegovoj mladosti, jer ovdje je pred nama mlado svijeta, mlado lice crkve. Izborniče, evo, kao prvo pitanje, jeste li ikad bili na Mladifestu? Nažalost, do sada nisam imao prigodu, uvijek neke druge stvari, obveze, i zaista sa velikim veseljem sam prihvatio ovaj poziv da budem danas ovdje sa vama, da budem dio Mladifesta i hvala vam na tome. Evo, krenut ćemo od djetinjstva i rekli ste, evo, Franjevci da su bili prvi susjedi. Evo, i djeci i mladima uvijek je potreban primjer, uzor koji će nasljedovati. Sjećate li se slučajno nekog fratra, časne sestre, neko ko je bio vama uzor u vjeri, u molitvi? Uvijek i svakodnevno ja sam bio prisutan i blizu crkve, u crkvi, ministrirao, bio sa fratrima i bio sa ljudima koji su tamo učili školu i uvijek sam slušao što govore, nisam uzimao osobne primjere da je netko bio baš idol ili neki moj uzor, ali uvijek je važno saslušati starije od sebe, svećenike, što oni govore, njihovo iskustvo i iz toga nešto uzeti ono što je za tebe najbolje. I tako je bilo kroz moj cijeli život da sam uvijek birao i izvlačio, uzimao najbolje od starijih ljudi, od iskusnijih ljudi koji su to sve skupa prošli, koji su kroz svoja djela, kroz svoje priče to pokazali, napravili uspjeh i to je meni bilo jako važno. A svakodnevno prisustvo crkve u mom životu je mene usmjerilo, je mene uputilo na pravi put. Evo, sigurno nas... Spomenuli ste da ste sa 16 godina otišli od roditeljskog doma u svijet. Evo, ovdje su mladi koji isto tako trebaju donijeti velike životne odluke, postaviti sebi ciljeve, spomenuli ste i svoja dva cilja. Evo, kako im pomoći u donošenju odluke, kako se suočiti s odlaskom od roditeljskog doma i osamostaljenju? To su sigurno najteži trenuci u životu kad treba otići od kuće, kad treba krenuti na fakultet, kad treba krenuti u školu dalje i ostvarivati svoje ambicije, ostvarivati svoje ciljeve i onda obično mi koji smo rođeni u malim mjestima, malim gradovima, selima, dolazimo u veći grad, dolazimo u jedno veliko iskušenje, grad prepun raznih izazova i u tim trenucima je jako teško othrvat se svemu tome što nam nudi veliki grad, neki novi život. I tu treba pokazati svu svoju snagu, svoj karakter i uz pomoć dragog Boga sačuvati se svega toga, nego se usmjeriti prema pravome putu i zato svi ti mladi ljudi koji odlaze od kuće moraju znati da njihovi roditelji strepe nad njima, da njihovi roditelji su sve omogućili da oni odu u taj svijet i da ih oni ne smiju tamo razočarati, jer oni odlaze od svoje kuće da bi nešto u životu napravili, da bi završili školu, da bi osnovali svoju obitelj i da bi krenuli pravim putem. Tako je bio i slučaj kod mene. Ja sam otišao u veliki grad i onda sam neko vrijeme hodao po ivici života, da li na jednu ili na drugu stranu. Evo, hvala dragom Bogu i moje nekoj volje, energiji i karakteru, uspio sam ostati na pravom putu i onda
te život kasnije to vrati i nagradi. Dragi Bog svima nama da onoliko koliko mi to možemo podnijeti, koliko možemo mi to istrpiti, ali u svemu tome smo isto tako važni mi da se znamo suočiti sa svim tim problemima, sa svim tim izazovima i ostati jaki, ostati karakter i biti u vjeri u svemu tome. Evo, bili ste i sami nogometaš, prošli ste, vjerujem, s puno ljudi, kroz puno svačionica, upoznali ste i druga vjerovanja i različite načine života i življenja, sami ste spomenuli i neuspjehe, poteškoće, sve ono što život neminovno donosi. Jeste li na tom putu imali pravog prijatelja? Evo, koliko je važno biti sam prijatelj drugima, prijatelj sebi, i je li na tom putu imao i veliku ulogu prijatelj Isus? Čovjek uvijek u životu se mora na nekoga osloniti, obitelj, prijatelje, i imati podršku. Nije lako sam ništa napraviti i ja stalno govorim o tom prijateljstvu, o zajedništvu, o timu, o ljudima oko tebe, i bez njih taj uspjeh ili neka dobar rezultat u životu nije uopće moguć. Velika je podrška kad imaš uz sebe dobroga prijatelja kom se možeš povjeriti, koji ti može dati dobar savjet, koji te može ispraviti u nekim trenucima. Velika je podrška kad ti imaš u sebe Isusa, kad imaš drago Boga u sebe, znaš da je uz tebe, znaš da te prati, da će biti onda kad je najpotrebnije u tvojoj blizini, i mi to moramo vjerovati. Danas je jako lako i brzo možemo oko sebe sve uništiti i ostati bez prijatelja, ostati bez obitelji, ostati bez okoline, i to je danas vrlo lako napraviti, nažalost to se dešava, ali je teško i veliki je trud da okupite ljude oko sebe, da sačuvate obitelj, da sačuvate prijatelje u ovim danas iskušenjima koje jesu. To je jako teško i tu moramo svi skupa puno više raditi na tome da ostanemo zajedno i da kroz to zajedništvo, kroz prijateljstvo, kroz ljude oko nas napravimo svoj životni cilj i svoj uspjeh. I zato treba držati to prijateljstvo i čuvati ljude oko sebe, a sve je to lako i brzo se da uništiti. Evo, bili smo se dotakli malo životnih odluka, prekretnica, izbora. Evo, sigurno je svima nama zanimljiva ta tema oko hrvatske nogometne reprezentacije, ali evo, baš u jedno turbulentno vrijeme tadašnje reprezentacije preuzeli ste kormilo. Jeste li tada mogli uopće i očekivati da će doći toliki povijesni uspjes, evo, baš preko vas? Pa ja sam prije hrvatske reprezentacije bio trener 12 godina i 2010. godine sam otišao u drugi svijet, drugu kulturu, drugu vjeru, u Saudijsku Arabiju, da bih izgradio sebe kao trener, da bi sebe učinio boljim, da bi na neki način riješio egzistenciju sebe i svoje obitelji. I onda 2017. godine došao je poziv iz hrvatske reprezentacije koji sam ja i očekivao i nisam očekivao, i nisam se dvojio niti jednoga trenutka da li prihvatiti tu odluku, da li preuzeti reprezentaciju, jer to je bio moj san, to je bio moj životni cilj. Imao sam to u posvijesti da jednoga dana budem izbornik, da vodim reprezentaciju svoga naroda, i to je svima nama trenerima najveći cilj, da budeš izbornik svoje reprezentacije. I u tim trenucima reprezentacija imala jednu lošu situaciju, loš rezultat, loša atmosfera oko reprezentacije, i sve je to bilo na jednom jako lošem stanju. I došao je poziv i ja nisam razmišljao o neuspjehu, nisam razmišljao o tom lošem trenutku,
nego sam vjerovao da možemo, vjerovao u sebe, u svoj rad, vjerovao u te igrače i tako se postavio od prvoga dana. Kad sam preuzeo reprezentaciju, pobjedili smo tu prvu utakmicu u Ukrajini 2-0 i tu je krenula naša priča, naša povijest. Nisam očekivao da ćemo u 5 godina osvojiti 3 medalje na velikim svjetskim takmičenjima, ali osvojili smo ih jer smo ih zaslužili i te 3 medalje su veliki uspjeh ne samo reprezentacije nego cijelog hrvatskog naroda. I ja kad sam govorio o tim medaljama sam rekao da možda ima i važnije stvari od medalje, a to su da smo se 2018. godine ponovo ujedinili, ponovo osjetili taj hrvatski naboj, te emocije, da su nakon 2018. godine djeca opet počela nositi hrvatske dresove, da sad su bili bitni hrvatski igrači i da je to bilo najvažnija stvar. Po meni, taj dobitak da je Hrvatska ponovo osjetila taj naboj, identitet, da se ponovo vratilo zajedništvo, je veća stvar od medalje. I naša Hrvatska je tada živjela onako kako bi ja htio da živi uvijek hrvatski narod, zajedništvo, ljubav, vjera, domovina, i to su bili trenuci koji su bili povijest. I nisam očekivao ovako sjajne rezultate i ja sam u svojoj knjizi koju je izašla poslije Rusije, jedno poglavlje se zvalo Zašto baš ja, dragi Bože? Dragi Bog je izabrao mene, stavio me na pravo mjesto u pravo vrijeme, dao mi je šansu da nešto napravim i ja sam zahvalan zauvijek na tome, na tim rezultatima i toj šansi. Evo, ovo je duhovna obnova mladih. Za duhovnu obnovu čovjek treba biti svjestan da nešto treba obnoviti. Evo i vi ste došli u jedno, mogli bi tada nazvati rasulo, i počela je obnova, želja za obnovom. Današnji svijet nekad ne trpi neuspjehe, ne trpi padove, nego želi samo uspjeh, moć i slavu preko noći. I sami ste govorili koliko je trebalo godina i dana da bi se došlo do tog stupnja. Kako sebi ovi mladi mogu staviti naglasak na to jednoj postojanosti, ustrajnosti, ustajanju, a ne odustajanju? Pa nema uspjeha, nema uspona bez pada i tad moramo ostati u svemu tome jaki. Ali ja bih naveo primjer upravo hrvatske nogometne reprezentacije, kako se može postići uspjeh i kako se može napraviti ono što se čini nemogućim, jer Hrvatska je niti 4 milijuna stanovnika postala druga i treća na svijetu, što je zaista jedna bila nemoguća misija. I ti naši nogometaši svojim su primjerom pokazali da mali mogu biti veliki, da ništa nije u životu nemoguće, da imamo, jesmo mala zemlja, ali imamo velike snove, i oni su svojim ponašanjem, svojom igrom, svojim trudom, svojim talentom kupili cijeli svijet da je navijao za Hrvatsku, i to su bile sjajne stvari. Hrvatska reprezentacija živi vrijednosti hrvatskog naroda, tradiciju, a to je zajedništvo, ljubav, emocije, domoljublje, vjera, i oni su zbog toga napravili taj veliki rezultat. Naravno, tu je važan bio njihov talent, njihova kvaliteta, i mladim ljudima ti ljudi mogu biti primjer da se u životu može sve napraviti ako si ustrajan, ako si hrabar, ako vjeruješ, ako živiš ispravno, da će rezultat doći. U tim dijelovima života desi se neki pad, ali ne smijemo odustati. Uvijek moramo vjerovati, i to su igrači hrvatske reprezentacije napravili. Mi smo svi zajedno jedan svoj osobni ego
personality stavili po strani i posvetili se jednom cilju, svi zajedno smo imali isti cilj, svi zajedno se podredili, nije bio važan pojedinac, nije bio važna osoba jedna, nego je bio važan tim, važna je bila reprezentacija, važan je bio rezultat, važan je bio hrvatski narod i mi smo se tako postavili i zato smo napravili ovako tri velika rezultata. Po meni, dragi Bog je nama, hrvatskom narodu, dao te tri velike šanse da se ponovo probudimo, da se trgnemo, jer nakon Domovinskog rata, moj osobni stav da su ovo stvari koje su bile jako velike i jako važne za hrvatski narod, za ponovo buđenje identiteta, hrvatstva, i to su stvari koje su po meni jako, jako važne bile i to je primjer da mladi ljudi mogu ostvariti svoj rezultat uz vjeru, uz domoljublje i uz naše vrijednosti. Evo, kroz ovaj vaš mandat, kroz ovi protekli 5-6 godina, u vašim izjavama prije i poslije utakmica, raznim intervjuima, kao vjernik, laik, kao otac, izbornik, muž, zreo čovjek, često ste stavljali važnost na dvije riječi, obitelj i poniznost. A te dvije riječi danas u svijetu dobro ne prolaze, pogotovo evo i obitelj, i živimo u nekom svijetu prevelikog ega. I ta riječ poniznost je jedna provokacija. Možete li reći što za vas znače te dvije riječi? Pa upravo zbog toga što se to omalovažava, zanemaruje, ja ponavljam te riječi i stalno ih ističem, jer svima nama sigurno koji ste ovdje i puno nas, one su jako važne, jako bitne. Rekao sam što znači za mene obitelj, što znači podrška i u mome nekom svakodnevnom govoru nije bila prisutna riječ poniznost baš često i to mi je nakon utakmice poslije Argentine došlo u glavu da moramo ostati poniznim. I neko je to krivo protumačio, jer ako smo mi ponizni, to ne znači da smo mi slabi. Mi vjerujemo u sebe, ali sve drugo poštujemo, sve drugo respektiramo. Ako smo ponizni, ne znači da klečimo pred drugima, mi klečimo samo pred Bogom. Mi vjerujemo i mi znamo što želimo i da vrijedimo. Ali u našem poslu moramo biti skromni, ponizni, ne dopust da nas prebaci da pomislimo da smo najbolji, najljepši, najzgodniji, najkvalitetniji, onda je to početak kraja. Uvijek moramo biti smireni, s obje noge na zemlji, ići korak po korak, vjerovati u ono što radimo i na taj način se postaviti. Ponizan ne znači biti slab. Ponizan znači da vjeruješ u sebe, ali da sve drugo poštuješ, nikoga ne podcjenjuješ i to je to po meni neka prava vrijednost te riječi i zato je hrvatska reprezentacija ovako uspješna jer je ponizna. U Međugorje kroz 42 godine dolazi nebrojen broj hodočasnika. Evo i ovdje su pred nama svi oni koji hodočaste kraljici mira. Sami ste evo prošle godine hodočastili ovdje pješice oko 120 km od svog rodnog kraja. Možete li podijeliti evo dojmove toga puta, što za vas znači Međugorje, hodočašće, biti hodočasnik na ovom svijetu? Pa ja sam prije često dolazio u Međugorje i bio na molitvama, bio na misama, penjao se na brdo, na mjesto ukazanja i to je za mene bilo jako lijepo, dirljivo, jedan mir, jedna duhovna snaga, duhovna obnova
I ja sam donio odluku nakon jedne utakmice da ću ići u Međugorje pješice i nisam išao u Međugorje da bih ja molio za nešto u budućnosti, nego sam išao pješice da se zahvalim za sva blagoslov koji sam dobio kroz ovaj moj život, kroz moju karijeru, za ono što mi je dragi Bog dao, što mi je dragi Bog omogućio, i to je bilo ono namjer što sam mogao napraviti. I sigurno je to puno manje od svega onoga što je napravila većina vas dolaskom ovdje u Međugorje iz dalekih krajeva. I kad sam došao tu nakon 3 dana, oko 10 na večer, ispred crkve, ja sam osjećao takvu sreću, takav ponos, takav mir, da to ne mogu vam opisati. Bilo je teško u putu jer imao sam malu ozljedu pa sam mislio da neću izdržati, ali dragi Bog je bio uz mene i korak po korak ja sam stigao ovdje i takvu sreću, takav mir u duši sam osjetio i da sve se zaboravi što je bilo iza. I ako Bog da, ja ću ove godine ponovo doći u Međugorje pješice opet da zahvalim Majci Božjoj za sav blagoslov, za sve ono što nam ona daje. Ne smijemo zaboraviti ni to, evo, da ste toliko puta ispomenuli krunicu. Što vam ona znači, osim evo što ste pokazivali na utakmicama da je držite u džepu, u rukama, molite li krunicu i što ona vama i koliko znači u životu? Pa znači mi jako puno i ona je uvijek uz mene. Jednostavno osjećam veću sigurnost, mir kad imam u sebe, i u onim trenucima utakmice kad ja djelujem onako mirno, bezbrižno, to nije baš tako. Unutar mene je velika borba, ali ja moram sačuvati taj mir, moram sačuvati koncentraciju, moram sačuvati svoje osjećaje, jer da bi mogao donositi odluke, ja moram biti miran. Ja sve pripremim zajedno sa mojim ljudima, s mojim timom za utakmicu, i onda kad ona krene, kad ona počne, ja kažem: u tebe se uzdam, Gospodine, prepuštam se u tvoje ruke, u mom džepu je krunica. Kad osjetim da je teško, da je neka opasna situacija, stavim ruku u džep, stisnem tu krunicu i znam da će biti sve dobro. Znam da je dragi Bog uz mene i da će On dati meni, mojim igračima, onoliko koliko su mi zaslužili, koliko su mi zavrijedili, i dragi Bog svima nama će dati toliko. Svaki dan sam u molitvi, svaki dan se zahvalim na danu koji mi je dragi Bog dao, na večer zahvala za ono što je prošlo, i mislim da to moramo svi činiti, da nas ima to daje snagu, da nas ima to daje energiju, volju, i to je ono što nas drži u dobrom stanju. I opet ću vam ponoviti, ne bojte se svjedočiti vjeru, ne bojte se vjerovati. Mi smo ljudi koji ništa nikome ne namećemo, samo cijenimo, volimo, poštujemo svoje, a poštujemo i sve drugo. Za sami kraj ovog kratkog intervjua, evo, što želite poručiti ovoj mladosti, koju poruku, evo, mogli su sigurno razabrati dosta toga, ali evo, najvažnije, evo, ono, da skratite nešto što mogu ponijeti u svom srcu i dijeliti drugima. Pa najprije još jedan put hvala svima vama koji ste došli ovdje u Međugorje, pogotovo iz drugih dalekih krajeva svijeta, da i dalje vjerujete
da nikad ne odustajete. Mladi ljudi, stavite pred sebe jedan cilj, jednu svoju ambiciju u životu, imajte svoj san i za tim snom idite, on će se ostvariti. Da bi se on ostvario, vi morate vrijedno raditi, pošteno raditi, morate vjerovati, morate biti ustrajni, morate biti skromni, morate biti ponizni, morate poštovati sve oko sebe. Dragi Bog je uvijek uz nas i on će nas nagraditi za ono što mi radimo. Svako od nas ima svoju misiju, svoj put u životu. Moja misija je sa hrvatskom nogometnom reprezentacijom, moja misija je da napravimo najbolje što je moguće i u sportskom i svakom drugom smislu, da propagiramo vjeru, da govorimo što živimo, kako živimo. I ja svima vama želim da ostvarite svoje ciljeve u životu, svoje snove, svoje ambicije, da ide za tim ambicijama i neka dragi Bog vas nagradi, a da po završetku ovoga Mladi festa se sretno vrate svojim kućama, da poneste iz Međugorja jedan mir, jedno poštovanje, jedan respekt i da naša i vaša vjera bude još jača, još čvršća u ovom svijetu koji je pun iskušenja, u ovom svijetu koji želi sve naopako, sve krivo. Mi moramo biti ti koji ćemo stati iza naše vjere, koji se nećemo bojati vjeru propagirati, koji ćemo slobodno reći da vjerujemo u Boga, da smo katolici, da smo vjernici i da je to naš život, naš put, da je to naše opredjeljenje i da pokušamo na takav način živjeti i na takav način ostvariti svoje ciljeve i sve svoje ambicije. Hvala lijepo na ovom vašoj podršci, na vašoj pažnji. Želim vam svima Božji blagoslov i sretan povratak vašim kućama.